Poštovani sugrađani, dame i gospodo, dobro vam veče. U ime domaćina večerašnje promocije ili predstavljanja bosanskog rječnika Bošnjačke zajednice kulture Preporod Brčko, hvala vam što ste i ove kišne večeri odvojili vrijeme i u ovolikom broju došli ovdje. Rekoh, večeras imamo čast, zadovoljstvo i priliku predstaviti prvi cjeloviti akcentološki rječnik bosanskog jezika koji je prije 2 ili 3 mjeseca štampao Institut za jezik iz Sarajeva. Večeras sa nama su uvaženi gosti koje ću vam kratko predstaviti i dati riječ. Krenut ću od dame, profesor dr. Hanka Lajzović, inače Brčanka, redovni profesor na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu. Potom profesor dr. Josip Balatić, redovni profesor na Filozofskom fakultetu u Sarajevu. I Hadžim Hajdarević, književnik i publicista iz Sarajeva, inače trenutno profesionalno angažiran u Institutu za jezik i jedan od autora ovog rječnika. Njega ću i zamoliti da vam se prvi obrati. Hvala vam. Dragi prijatelji, dame i gospodo, drago mi što sam ovdje sa svima vama, posebno sa svojim prijateljima Hankom i Josipom i sa vama svima kao svojim prijateljima i prijateljima jezika kojim govorimo. U ovim vrlo teškim, turbulentnim i neizvjesnim vremenima jezik je, nažalost, vrlo česta, traumatična politička tema, a da uopće nije kriv što je takva tema, jer na kraju krajeva jezik je osnovni prostor ostvarivanja čovjekove slobode. Slobodni smo onoliko koliko smo kadri, koliko smo u mogućnosti izraziti na svome ili na bilo kojem drugom jeziku. Jezik je toliko važan da postoji na latinska izreka. Pokušavao sam je za vas ovdje naučiti na latinskom, ali bojim se da će pogriješiti, pa ću reći na našem jeziku, a to je da su gramatičari ispred imperatora. Gramatičare su na prvom mjestu u odnosu na političare. Organizirani narodi u svijetu, organizirane zajednice su organizirane onoliko koliko su organizirane u svome jeziku. Zašto, recimo, mnogobrojni narodi u Africi nisu poznati kao narodi? Nisu zato što nisu ustanovili svoju gramatičku strukturu, što nemaju svoj rječnik, što nemaju svoj jezik. Jezik je ta ukupna memorija svih čovjekovih znanja o svijetu i o životu. Sve što znamo, pamtimo, osjećamo, mislimo, sve što nas veže sa onim što je prošlo i sa onim što će biti, sve na neki način pohranjeno u jeziku. Kako je, međutim, pitanje jezika kod nas vrlo često nesretna, traumatična tema, morate znati da je ovo u isto vrijeme pred vama što stoji rječnik jednako i srpskoga i rječnik i hrvatskog jezika. Bosanski jezik, hrvatski jezik i srpski jezik iz aspekta kako ja posmatram jezik i jedan jezik, ali u sociolingvističkom smislu kao prostor ostvarivanja čovjekove slobode, on je ono što njegov govornik kaže da jeste. Za Srbe je srpski, za Bošnjake bosanski, za Hrvate hrvatski. 4. oktobra 1907. godine, taj datum vjerovatno mnogi od vas znaju, Austro-Ugarska uprava u Sarajevu ukinula je, odnosno zabranila upotrebu službene upotrebe odrednice bosanski jezik i nametnula odrednicu srpsko-hrvatski, odnosno hrvatsko-srpski jezik. 100 godina nakon toga, evo u oktobru mjesecu također, imamo priliku da promoviramo rječnik bosanskog jezika koji je rađen u Institutu za jezik nekih 2,5 do 3 godine, koji je zapravo rezultat bogate dijalektološke građe koja postoji u Institutu za jezik u Sarajevu i koja je zbirana desetinama i desetinama godina. Ono što je rukovodilo autore i redakciju i ljude koji su na bilo koji način bili okupljeni tog projekta jeste da sve riječi u našem maternjem jeziku su dobrodošle riječi. Ovo je rječnik slobodnog čovjekovog izbora. Ovo je rječnik iz kojega nisu protjerivane riječi.
ovaj rječnik koji nije ideološki na bilo koji način uvjetovan, niti nekim, ajde da kažemo, bošćanskim puritanizmom, niti nekom orientalističnom vizijom svijeta i života, nego to samo riječi koje sasvim normalno, kao riječi, kao dio naše slobode, funkcioniraju u našim misli, osjećanjima, onome što mi pokušavamo da izrazimo u svijetu u kojem živimo. Zato dužan sam da ovog momenta vas pozdravim ispred Instituta za jezik u Sarajevu, da vas pozdravim ispred direktora instituta i voditelja čitavog projekta dr. Ibrahima Čedića i svih onih koji su na bilo koji način sudjelovali u ovom projektu. Koliko je to na neki način bilo teško, ne treba ovdje govoriti. Koliko je naša svijest vrlo često uvjetovana određenim tim kolonijalističkim, ne znam kojim kaplicima, ni to ne treba govoriti. Danas, kada naši novinari, naši političari, pa i naši pisci, naši takozvani kulturni javni radnici upotrebljavaju jezik, oni uvijek hoće da osnovnu misao opterete raznim džinđijovama političke, ideološke, nacionalne, nacionalne, ne znam ja sam koje naravi. Kad sam ovdje boravio sa svojim prijateljima iz Spec centra Bosne i Hercegovine prije nekih desetak dana, mi smo govorili o odvažnosti, hrabrosti, izricanja nakon rata. I naravno, bez obzira što su tu bili Bošnjaci, Hrvati, Srbi, svaki govorio na svom maternjem jeziku, na svom zajedničkom jeziku, koji neko primjer je bosanski, neko hrvatski, neko srpskim jezikom. Ali spominao sam jednog velikog evropskog pisca koji je imao malo apokaliptičnu viziju svijeta, riječ je o Georgeu Orwellu i njegovom čuvenom eseju iz 1945. godine, gdje upoređuje šta je to nacionalizam i šta je to patriotizam i da nikada ne treba ni na koji način miješati patriotizam sa nacionalizmom. Jezik bosanski zove se pomiru zemlje i izrada ovog rječnika bio neka vrsta patriotskog čina, ali ni to nije u nekom bilo kojem ideološkom smislu. Jer jezik je ipak pitanje vezano isključivo sam za sebe, mada ponekad ne treba bežati od toga da je pitanje jezika i patriotsko i političko i moralno i svako drugo pitanje, ali prvenstveno to je pitanje ostvarivanja čovjekove slobode i prostor gdje čovjek na najbolji mogući način može da kaže ono što misli. Koliko je jezik važan danas u svijetu, možda mi potvrđuje jedna ideja koja je pokrenuta septembra 2001. godine, kada je 26. septembar uzet kao Evropski dan jezika. Ranko Bugarski u jednoj svojoj studiji kaže da u Europi postoji 100 do 200 jezika. Pogledajte koja je tam određena cifra. A u isto vrijeme poznato je da se danas u Londonu govori preko 300 maternih jezika. Dok mi ovo govorimo, neki jezici u svijetu jednostavno izumiru nekih ovih određenih globalizacijskim time, ofanzivama gotovo da i više nema. Zato uvijek pitanje jezika treba shvatiti kao nešto što je vlastito, što je lično, a u isto vrijeme što je, ponavljam, prostor čovjekove slobode. Zato oni koji budu umiscali ovaj rječnik mogu biti zadovoljni njegovom otvorenošću, ideološkom naravi. Mogu biti možda nezadovoljni zašto su neke riječi tu ostale, a možda ih je trebalo protjerati. Nijednu riječ iz svoga maternjeg jezika ne treba protjerivati i sve koje su na neki način došle u ovaj bosansko-hercegovački prostor su zajedničke naše riječi. E u tome smislu volio bih da u veče lijepo protekne i da ostvarimo neku punu komunikaciju sa jezikom koju svi nosimo u sebi i da ga u nekim budućnostima svojim što manje opterećujemo političkim, nacionalističkim, ne znam ja sam koji nesretnim okolnostima. Evo ja mogu sad pozvati profesora Josipa Bavotića da nastavi. Uvaženi dame i gospodo, nisam mogao da se nazovem pozivu instituta da danas u Brčkom na neki način imao zavičaj, jer ja sam rođen susjed u Raševu. Govorim o ovom rječniku. Motivi su
što sam i ja u stvari dugo godina radio sa ljudima koji su stvarali ovaj rječnik u Institutu za jezik. I dalje motivi su što se pojavom ovoga rječnika zaokružio jedan posao koji smo svi na neki način uporno branili kao pravo naroda koji živi u Bosni i Hercegovini i naroda koji živi u Bosni i Hercegovini da svoj jezik nazovu onako kako im je najbliže i da ga odbrane od pitanja šta je to bosanski jezik, otkud bosanski jezik, gdje mu je i kako mu je mjesto među postojećim etiketama srpski i hrvatski jezik. Evo, današnjim činom, pojavom ovog rječnika, zaokruženo je ono što jedan jezik uvodi u zajednicu standardnih jezika. Rečima, što jedan jezik potvrđuje u najvišoj civilizacijskoj razini. Jer standardni jezik je tako i definiramo, stvari. Jezik je koji nastaje u onom trenutku kada jedan narod u stvari svojim jezikom ulazi u stvari u svjetski civilizacijski proces i prezentira svijet u ono što ima i šta je stvarao. U onom prvim danima 90. godina kada se progovorilo o bosanskom jeziku, a i kasnije u stvari postavilo se pitanje možemo li mi govoriti o bosanskom jeziku kao standardnom, kao jeziku koji stoji paralelno sa hrvatskim i srpskim u ovoj našoj jezičkoj zajednici, odnosno i crnogorski, to je potencijalni mogući standard jezika štokavskog narječja. Ako nema ono što standardne jezike legitimira pred svijetom, a to znači svoj rječnik, svoju gramatiku i svoj pravopis. Ja pripadam onom krugu, stvari, lingvista, koji su od početka smatrali, a bilo mi to rekao i uvodničar, odnosno kolega Hađen, da ova četiri naroda, Bošnjaci, Crnogorci, Hrvati, govorim abecednim redom, svojim govorima pripadaju jednom jeziku kao organskom idiomu, kao genetskoj tvorevini po činjenici da bez ikakvih poteškoća međusobno komuniciraju. I dalje, da ta četiri naroda prepoznatljivo koriste vrijednosti tog jezika kao nacionalne zajednice. I u tom kontekstu možemo govoriti i o četiri vida realizacije tog jezika po kome svaki od ovih naroda, ono čemu je rekao i Hađan, predstavlja svoju prošlost u stvari, predstavlja samoga sebe. Ostalom, eto, u našoj viziji, u našoj orientaciji, da jezik i nije ništa drugo nego materializirani duh jednog naroda. Ali onda jezik, u stvari, ono što čovjeka najvećim stepen, u stvari, prati, odnosno, s ime se čovjek u najvećoj mjeri može poistovjetiti. Oni kojima je smetao termin bosanski jezik stavljali su pod znak pitanja i te autentičnost bosanskog jezika, iako su dobro znali, kao što i mi danas znamo, da je bosanski jezik onoliko jezik koliko je hrvatski jezik sam za sebe, koliko je srpski sam za sebe i crnogorski sam za sebe. Ali su se oni mogli, vidite, oslanjati na ovakve knjige, pa kažete, postoje gramatika hrvatskog, postoje pravopisi hrvatskog, postoje riječnici hrvatskog i sad srpskog i slično, na što se u stvari bošnjački korpus u Bosni i Hercegovini nije mogao osloniti do ovoga trenutka. U ovom trenutku, on možda kaže, evo, takve knjige na koje se oslanja u stvari autonomnost svakog standardnog jezika imamo i može neko otvoriti pitanje, naravno, u čemu se riječnik bosanskog jezika koji je pred vama razlikuje od nekog riječnika hrvatskog jezika ili nekog riječnika srpskog jezika, slične prirode, stvarite, prirode. Pa razlikuje se onoliko i u tome u čemu se razlikuju jezici među sobom. Kolega Hažan je rekao, vrlo malo,
ali ipak, eto, dovoljno, i da rječnici budu prepoznatljivi kao rječnici jednog jezika i da jezici budu u stvari prepoznatljivi kao idiomi jedne nacionalne zajednice. U tom kontekstu, vidite, meni je blizak duh koji je prožao ovaj rječnik od početka do kraja. Posljednjih godina u jezik je prodrlo mnogo, u stvari, političke mržnje, netrpeljivosti, progona riječi bez lingvističke argumentacije. Svojevremeno sam pisao, naravno, u odbranu riječi godišnjica u hrvatskom jeziku, koja je, u stvari, iz njega potisnuta riječ u godišnjica, i rekao sam da niko ne može reći da riječ godišnjica pripada hrvatskom jeziku, jer postoji godište, jer postoji godišnja, jer postoji godišnji odmor. Onaj koji propisuje, vidite, može da kaže da je riječ odljetnica polja i da je ta prednost. Ali iz navika ljudi koji potrebljavaju, vidite, jedan jezik, koji se koriste jednim jezikom, teško je potisnuti vrijednosti koje su usvojile lingvističkim argumentima i neopravdano, a moguće, vidite, ako i stavite na tapet sa ovim etiketama prema kojima imamo emocionalni naboj, pa kažete, to je srpska riječ, nećemo upotrijebiti tu riječ. Ovaj rječnik nije nabijen, vidite, takvim emocijama. On s pravom ili autor njegovi nisu htjeli da je iz bosanskog ili iz rječnika bosanskog jezika, a to znači iz bosanskog jezika, potisnu one riječi koje su na prostoru Bosne i Hercegovine zabilježene kao autentične, bez obzira da će neko reći da su one pretežnije ili manje više hrvatske ili manje više srpske, odnosno da paralelno uz one za koje bismo mogli reći da su odlika izbora Bošnjaka postoje i one. Jer one i jesu, u stvari, i riječi, u stvari, odnosno blago i Bošnjaka i u svakom slučaju i bosanskog jezika. Razumije se, u odabiru mogu da prevagnu politički motivi. Normiranje nije, u stvari, čisto lingvistički posao. On je prije svega u stvari društveni, sociolingvistički. I opredjeljenja mogu biti ovakva ili onakva. Mene je radovalo, u stvari, što u ovom rječniku nisu bila takva opredjeljenja. Prije ovog rječnika pojavili su još neki rječnici. U natuknicama ovdje rečeno, rječnik istaknuto uvaženog i cijenjenog književnika Isakovića, specifične leksike u bosanskom jeziku. I dobro je što je tako označen rječnik specifične leksike. Trebaju nam i takvi rječnici. Pojavio se još jedan rječnik naše kolege, Čevale Jakića, školski rječnik bosanskog jezika, za koji su mnogi i Bošnjaci, a ja sam bez ustezanja rekao Čevalu da je bolje da ga nije napisao, jer bolji nisu mogli dobiti ni hrvatski ni srpski nacionalisti da plaše po Bosni Srbe i Hrvate kakav će to jezik morati učiti ukoliko budu u zajednici sa Bošnjacima, u kojim je svaka, u stvari, deseta riječ slavenska, a sve druge orijenta. Niti je to bio rječnik školski, niti je to bio rječnik bosanskog jezika. Svojim studentima koji nam predaju od početka, uvijek se govorite, kada vidite na koricama neke gramatike ili nekog rječnika da piše hrvatski, srpski, do onog trenutka da dođemo do gramatika i rječnika na kojima piše bosanski, slobodno lijepite preko toga etiketu i napišite bosanski, nećete pogriješiti, radi se o istom, strukturno istom, u stvari, jeziku. A isto tako bi danas rekao Hrvatima, nema ih ovdje vjerovatno, u stvari, ali u Srbima da postoje, slobodno, u stvari, biti ovaj rječni, i ukoliko vam smeta to što piše bosansko, da lijepite hrvatsko ili srpsko, i nećete izgubiti, dobit ćete s tim rječnikom, u stvari.
u sebi, pogotovo u stvari, onima koji žive u Bosni i Hercegovini, Hrvatima i Srbima, nosi sve ono što je na kraju krajeva vjekovima živalo na ovom prostoru, odnosno ono što se potvrdilo kod literaturu i ono bez čega se eventualno danas teško može reći. Teško može govoriti o ovoj jednoj, a da kažemo, punoj, bez poteškoća komunikaciji jednoj zajednici. Ono što je meni smetalo, naravno, a što će ovaj rječnik, nadam se, rušiti svojim sadržajem kod onih koji ga budu čitali, da se upravo jezik u posljednjih desetak godina iskoristio da razori zajedništvo na ovim prostorima. Političari kojima nije u stvarno srcu ni ova zemlja, ni zajedništvo, pozvali se na pravo u jeziku da bi podijelili djecu i da bi naravno ostvarivali druge ciljeve koje sa jezikom nemaju nikakve veze. Ja danas u stvari, vidite, izlaženje ovog rječnika vidim i kao značajan poticaj da se ono što stoji pred bosansko-hercegovačkom, bosanskom u stvari, jezičkom naukom pokrene sa mrtve tačke. Ja sam više prilika isticao da sam pomalo razočaran kako su u stvari Bošnjaci malo učinili u afirmaciji vlastitog jezika. Jedan naš poznati u stvari lingvista, pomenut ćemo ime, Dalibor Brozović, kad su ga upitali kada će bosanski jezik postati standardni, onako je malo potimjaš rekao, nikad, ako se ovako Bošnjaci budu odnosili prema svom jeziku, kako se odnose tim godinama od 90. tamo negdje do 2000. godine. Moram ovdje reći da je ovaj rječnik nastao kao plod rada nekolicine i entuzijasta iz Instituta za jezik. Bez ozbiljne društvene podrške, bez projekta. I to oni koji brane ovu koncepciju, o njoj će možda govoriti više i Paša Prednjakinja Hanka u stvari, da se očuva institut. Institut koji je od 1991. što je apsurd, vidite, kada je inauguriran bosanski jezik, ostao bez podrške i koji je jedini od instituta do ovoga trenutka izvan zakonske regulative i osnivača. Ovi će dana vjerovatno ovaj riječi malo protrebati savjesti i vjerovatno će u stvari i institut u kome danas ima 5 ili 6 u stvari istraživača dobiti svoga osnivača i ući u zajednicu univerziteta u Sarajevu kao jedna od naučnih institucija. Vidite, bilo je sasvim prirodno da već od te 90. pa ako ne od 90. pošto je agresija i sve ono što je s njom išlo na ovom prostoru, stvari učinila svoje, bar od 95. ili od 2000. institut u stvari postane jedna od, mislim, cijenjeni, potrebni, uvažavani i forsirani institucija da se prihvati ozbiljno rada na trajnom prezentiranju leksičkog bogatstva bošnjačkog, pa i šire u stvari bosanskog kulturnog nasljeđa. Oni koji su godinama nastojali da spase institut, da ga istaknu iz zaborava, odnosno iz gašenja, a vlasti ga nisu ugasili jer ga javno nisu smjeli, znate. Danas su sigurno, a i ja sam među njima, sretni što vide u stvari da je jedan proces u tom institutu u stvari oblikovan u onoj mjeri u kojoj se takvi procesi oblikuju i u sredinama u kojima ima daleko više razumijevanja, daleko više u stvari podrške, odnosno i daleko više snaga koje rade na tim poslovima. Dragi
moji sugrađani, već 40 godina ne živim u Brčkom, a vi ne možete vjerovatno mi pretpostaviti koliko vas volim. Kakav sudar emocija imam pri dolasku u ovaj grad, kad sam istovremeno jako tužna i vrlo radosna što sam ponovo tu. Nisam se pripremila uopće za ovo izlaganje, ključi da nekako bude sve ovo spontano, a čini mi se da sad imam tremu, nemam je inače, ali sada pred vama nekako mi malo drhti glas. Sinoć sam imala izlaganje u 2,5 sata, od 6 do 8:30, u Srpskom kulturno-prosvjetnom društvu u Sarajevu. Tribina je bila, žao mi je, možda je i ovo trebalo nekako da bude neka tribina, ne samo promocija rječnika, mada moram vam kazati da je ovo prva promocija, ja sam zato radosna također, ovo je prva promocija zvančna ovog vrijednog izdanja. Ono što su već kolege govorile, stoji sigurno da imamo pred sobom jedno vrijedno djelo. Ja bih malo o njemu govorila, možda dok se smirim, kasnije ću i o nekim drugim stvarima. Ono što jeste naša boljka u ovoj Bosni i Hercegovini, dakle imamo pred sobom knjigu riječi. Riječnik može biti ovakav ili onakav, dobar ili loš. Može biti terminološki, može biti opće upotrebna leksika. Može biti riječnik stranih riječi. Isto kao što riječi mogu biti, ako razmisli svako od vas, mogu biti lijepe i ružne. Mogu biti poznate i nepoznate, domaće i strane. Ono što je kod nas boljka, možemo dosta nabrajati, ono što je kod nas boljka, to su naše i njihove. I to je ono što možda izdvaja ovaj rječnik, kolega Baotić je također to naglasio, izdvaja ga u toliko što nećete onu ključnu stvar, ono što je pred nas stavljeno, da ostvarujemo jezičko-nacionalne identitete po svaku cijenu. Ovdje ni jedan Bošnjak neće moći ostvariti. Možda će nekome biti žao, ali nećemo ovo poslužiti, ovaj informativan rječnik, nešto gdje ćemo naučiti šta neke riječi znače, koje to se upotrebljavaju u savremenom jeziku, ali neće moći ostvariti onaj identitet koji će ga odvojiti od drugih. To je dobra stvar za ovaj rječnik. Sigurno on ima i svojih nedostataka. U nekom sljedećem izdanju, mislim da je 1000 primjeraka sad samo štampano, u nekom sljedećem izdanju to će sigurno biti i otklonjeno, bit će bogatiji, ali ja sam ovdje zabilježila nekoliko takvih riječi koje možda ne očekujete. Šta su to naše riječi, šta su to njihove riječi? Govorim studentima da je sve to naše, da trebaju bogatiti svoj izraz, nazočan je dobra riječ, makar mi rekli da je to hrvatska, ona je izvedena od oko, od oči, pa je neko prisutan. Ne vjerujem da ovdje ima nazočnih, a da nisu ujedno i prisutni. Dakle, riječ koja je iskoristljiva. Ono što sam pregledajući ovdje, i to sam ponijela kao zabilješku, htjela reći Brčacima kad sam došla u Sarajevo, a to mi je ovako jedna riječ koja mi je postala i bliska, kad sam došla u Sarajevo i kad sam došla u priliku da mi neko izjavio saučešće, izjavljivali su sa Bašom Sagosom. Kao Brčanka nisam znala šta to znači, kao orientalist potrudila sam se da analiziram riječ i u prvi mah bila vrlo ljuta. Tu riječ možete naći u ovom rječniku. Ona je vama također bliska, nažalost,
bliska po svom, bliska pojmovno po onom što ona treba označiti, možda nije kao riječ. U početku sam bila ljuta, ko je smislio takvo izjavljivanje saučešća. Baš on sagosom znači nek ti je živa, nek ti je zdrava glava. Baša sa olsum, nek ti je doslovce, nek ti je zdrava glava. Kad sam izgubila svoje najdraže, onda mi je to zvučalo vrlo okrutno, da mi neko kaže nek ti je zdrava glava, nek je tvoja glava zdrava, a ja mu odgovaram dostom sa gosom ili dostom sa olsum, nek si mi ti živ, zdrav prijatelju, jel? Pa eto, nek si ti zdrav, nek sam i ja zdrava, onog koga nema, neka ga nema, tako sam razumjela u prvi mah. Međutim, mnogo je dublje, nije narod tako plitak, mnogo je dublje i za toga značenje ostani u pameti, dakle, nek ti je zdrava glava, to je ono sabor. Eto, ima dosta takvih riječi koje možemo ovdje naći, a da vrijedi ono što će biti, možda ako ćemo ovu promociju nekako malo i u tribinu ili možda nekako interaktivno da nastavimo druženje, spomenut ću našu situaciju kakva jeste, jezičku situaciju u tom traganju za nacionalno-jezičkim identitetima. Mi smo u administraciji dobili tri praktično varijantska službena jezika. Svi naši službeni glasnici, listovi ili listovi štampaju se na ta tri varijantska jezika, paralelno, naporedo idu, i onda sam pregledajući, listajući to, upoređujući, vidjela neke primjere, recimo implementacija, provedba, sprovedba. Provedba i sprovedba su rezervisane za hrvatski i srpski, za bosanski lijepa naša bosanska riječ implementacija. Kad sam listala rječnik, iako sam u redakciji, vidjela sam nema implementacije. Studentima dam da napišu, ne znaju šta je da uspostave neki niz sinonima, ne znaju šta je implementacija. Ne znaju, nažalost, studenti žurnalistike šta je devastirati. Ako išta slušamo, to slušamo, jel? E, šta onda u komunikaciji ostaje? Ostaje da moramo dalje njegovati jezičku toleranciju. Sinoć je bilo ovakvih ili onakvih pitanja na ovoj tribini i onih zločasti, ali jezička tolerancija je naš izlaz. Ona je ovdje u ovom rječniku sadržana. Sasvim sigurno jeste. Kažem, imam tih primjera koje sam pribilježila da su da vam zvuče hrvatski, a zapravo nisu hrvatski, nego je sve to naše, gledam gdje su, nazoč je izvanredan, šta je izvanredan, e onda promakli, to su te greške. Izvanredan, u Bosni vi pitajte Bosanku, recite Bosanki da vam je sin izvanredan student, ona će sasvim sigurno dobrodušno kazat mašala blago tebi što je izvanredan, iako on zapravo nije vanredan. Utoliko malo je tih riječi koje će možda dovesti u pitanje valjanost komunikacije na ovim prostorima. Ima još, ima primjera, nema ih puno, ali ovaj rječnik je garancija i on je prvi takav. Kolega Bautić je spomenuo rječnik Dževada Jahića. Analizirala sam za neku prigodu taj rječnik, pod slovom A ima samo dvije riječi koje nisu turcizmi. Onda dajemo pogrešnu sliku da praktično to naš jezik, još kad kaže da je to školski rječnik, onda je to pogrešna slika. Rječnik karakteristične leksike je Alije Isakovića, koji nije rječnik, nego građa jedna za rječnik. I evo, ovaj put smo zaista, čini mi se, dobili nešto vrijedno gdje možemo što šta i naučiti. Evo, to je iza sadržano ovdje i nije. Djelimično jeste i to je možda nedostatak. Ali već sam pokušaj i to ne treba tako kritički gledati.
u situaciji kakva jeste. Ovo je vrlo hrabro napravljeno, da nađete i januar i sječan ili, ne znam, evo, mart, ožujak, čini mi se da sam ovdje zabilježila, što da ne, tisuća, hiljada i sve. Pratili ste vjerovatno u medijima, pa nije tako davno bilo. Evo, u toj usporedbi tih jezika, zapravo i ovo što je i kolega Hadžem, kolega Bautić govorili su, sve je jedan jezik. Gdje je problem? Problem je što neko od nas straži da ostvarimo te identitete nacionalne, da nam čim progovorimo odmah prepoznaju koje smo nacije. Nije ni to problem. Evo, onoliko koliko ima mogućnosti, neka svako svoje bira. U medijima je, eto, nije ni to davno bilo, u tom, baš u administraciji gdje idu tri varijantna jezika, standardna, čovjek se snašao, tri lektora sjede, svi oni se sjedu i dogovore, jel da, ovako lijepo ispričaju se, onda kažu, hajmo sad ovo što smo se izdogovarali dati u lektorsku uslugu, dakle, treba sada u pisanoj formi, pa nam onda dostavite na našim jezicima, našim nacionalnim jezicima, da možemo razumjeti šta smo se dogovorili. Onda sjedu lektori, pa onda to sve tako. Momak u Zenici se snašao, pa je napravio, sad je tehnika uznapredovala, napravio se lijep program i zna da je tu, u recimo opticaju, nekih 50-ak riječi u administrativnom stilu, on fino sebi to unio, kliknuo, sve mu se prepravilo i onda je prva udarna vijest, zapravo cijeli dan je taj bila udarna vijest da se neko jako našalio sa hrvatskim jezikom, da je to nedopustivo, da je to pitanje nacionalnih interesa, ugrožavanja. Ispalo je da se čovjek zove ministar nekakav Josipo Žujakić, a zapravo mu je bilo ime Martić. Naprosto je kompjuter prepoznao onaj Martić, ožujak ić i onda je to bilo. E, kad su digli svud repu svijeta, jel, na svim medijima, onda se, naravno, onda su saznali da je lektor Hrvat i da ne bi nipošto se sigurno igrao sa hrvatskim jezikom, niti bi izlagao sebe opasnostima da izgubi posao. U ovoj situaciji je ovo prilično hrabro da se pojavi ovakav rječnik koji jeste standardni i nije standardni. Dakle, jeste jezik savremeni standardni ovdje, jer imate tamo oznake da li je nešto preporučuje se, ne preporučuje, ono što takvi rječnici inače imaju. Jeste bosanski, nije bosanski. Znate šta stoji ovdje na koricama? Rječnik bosanskog jezika. Pogledajte dosadašnje, pa ćete vidjeti da je to samo školski rječnik bosanskog jezika. Imate u jeziku određeni i neodređeni vid. Hajmo se pitati, koji jezik ili kakav jezik? Što ovdje još odgovaramo? Na bosanskog i ne bosanskoga odgovaramo na kakav. I to je, tu je sadržano. Dakle, nije više ni koji. Mi praktično ono što je od početka smo se zapravo zalagali mnogi i ova postava i kolega Bautić i institut i sama da bude bosanski u Bosni. Dakle, da onaj bivši BH standardno jezički izraz bude jezik svih nas, da bude zajednička norma, takozvana konjunktivna i, a ne ili, da obogatimo naš jezik, da sve to tu bude, proberi šta ti je milo i onda bi sve bilo bolje. Zasad, kažem, u takvoj situaciji ovo praktično bi trebalo da jeste jezik Bosne i Hercegovine. Onoliko koliko u nekih 50-ak hiljada riječi može stati. Dosta je građe, gledajte, to nije moglo se uvezati, dosta građe, dosta odrednica je otpalo pri štampanju. Dakle, ne može stati, hajmo, mora, može ovoliko, jedan znatan broj riječi nije u ovom izdanju. Utoliko kaže, ali ne može se to napisati. Svakom ko bude htio dobiti informaciju o riječima i njihovom značenju, naći će na ovom mjestu ono koliko jeste, koliko može takav jedan jednotomni rječnik obuhvatiti. Kaže, sinoć na tribini, ne znam šta je, kakva je ovo, onaj problem sa identitetom,
Mnogi ćemo se mi složiti, to je naš jezik. Prije nekoliko dana sam gledala izvještaj iz Haga, pa kaže, ovo što je sad u Hagu, vidite koliko imam tremu, ne znam ti njemu ime. Kome se sudi? Kaže, vi, gospodo, ne razumijete našu jezičku situaciju. I on, ja Šešelj, hvala lijepo, kaže, vi ne razumijete našu jezičku situaciju, govori on sudijama. Kaže, sve je to jedan jezik, kad zatreba nekom, sa sve tri strane to dolazi, kome zatreba ovako, kome onako, jest jedan, je jedan. Sve je to jedan jezik, samo što je to srpski jezik, jel? A jeste jedan, jel? A, jer su, e sad, jel sve je to i jedan narod, sve je to, samo što, su, što je srpski, ali su se oni nazvali ovako, oni ovako. Tako će dolaziti različitih strana, znate, svojatanja, a u Bosni nikad nije prije ovog rata bilo. Bila je hrvatska varijanta ili zapadna, istočna, ovdje nacionalnog nije bilo. BiH, standardno jezički izraz, nije mogao imati nikakve oznake nacionalnog, samo teritorijalno markirani jezik. Sada je, nažalost, zato naša ovdje situacija ovakva kakva jeste. Uz evo, nadu da će i ovo biti svakome korisno i uz ogradu moramo malo i kritikovati ovaj rječnik, zaista je dobar, nisam vidjela hoće li se naći nešto iz mog Brčkog, ne možemo to, tamo se našlo, ne znam, Njimet, neko je unio, sad je to, neki su iznijeli, kako Njimet i Njimet, pa dobro je to Njimet, ali Bog me, onaj, može biti, bude ovdje, ono, Biba, koga god pitam šta je Biba, da znate da niko ne zna šta je Biba, odmah kaže ono masno meso što se ljulja. A, ovaj, ili čurta, niko ne zna šta je, dakle, lokalizam. Možda toga neće biti, međutim, ono što, što bi zbilja trebalo u nekom sljedećem izdanju, to je savremeni jezik. Savremeni jezik ima sada brendove, ima sada, znate, toliko toga riječi, jel in, nijel im, jel bakat da se to već unese u rječnik, ja ne znam, ali ovo što je devastirano, to smo već unijeli u život, pa eto, takvih riječi bi trebalo i ovdje da bude. Hvala što ste bili. Dakle, profesorica Anka Vazević je već rekla da solio promotricu, profesor Balotić, profesor Salazović i ja ovdje raspoloženi da odgovorim na neka pitanja koje imate volju da pitate i na kraju krajeva neke vlastite nedoumice da ovdje pokušate izvijek. Ja bih svega prije svega želio da izrazim stvarno lično zadovoljstvo što je došlo da štampam jednog ovakvog rječnika za kojem se već godinama osjeća potreba. To je stvarno bio jedan pionirski poduhvat i ja najiskrenije čestitam i znam na koliko je, su muka naišli autori ovoga rječnika, svjesni da sve nije moglo ni da stane ovo i da još pred njima čeka jedan posao. Međutim, mi smo bez ovog rječnika živjeli 12 evo, godina računajući nakon potpisivanja Dejtonskog sporazuma. Svi ljudi koji se bavili jezikom morali su u tom međuvremenu da se snađu, da pokušavaju da bosanski jezik afirmišu. I nama, recimo, kao prvi rječnik sa kojim sam se ja susreo, jer sam bio grudno da se bavim jezikom. Prije toga sam bio 25 godina novinar, ali obično profesor književnosti kaže novinari ne vode puno računa o jeziku, što je i tačno. Ali kad sam bio grudno da budem lektor u Skupštini Tuzlanskog kantona, onda sam morao se da bavim jezikom. I prvi rječnik za kojim sam došao onda bio rječnik bosanskog jezika od Alije Isakovića. Drugi je bio Senajda Halilovića, ne znam zbog čega se on večeras nije pomenuo ovdje. Dževada Jahića, ja nisam ni čitao, sam čuo da to nije dobro rješenje i tako dalje. Međutim, ja sam već od Alije Isakovića mnoge stvari saznao i spoznao koje dotada jednostavno nisam obraćao pažnju. Jer sam bio u školu na jedan drugi način, politolog sam po profesiji i tako dalje.
Međutim, ja sam tada vidio da u riječniku bosanskog jezika, od Alije Isakovića, ima dosta riječi za koje smo mislili da su isključivo hrvatske riječi. Od Lede, od naziva mjeseci, sjeća, veljača, ožujak i tako dalje, tisuća i tako dalje. Vidio sam sve tu riječ, a vidio sam čak i po godištu nastajanja riječi, da je općina nastala 300 godina prije nego opština i tako dalje. I onda morali smo se, kažem, snalaziti i ne podcjenjivati u sadašnjem vremenu te napore koji su prethodnici učinili. Ja sam u stvari, čini mi se, rekao ovdje da je iznenađujuće bilo da od 90. pa na ovamo stvari društvena zajednica nije poklonila jeziku onoliko pažnje koliko je trebala, koliko je morala, ali možda nisam trebao ovakvu situaciju. Ne, te detalje u stvari trebaju da iznesu u stvari Bošnjaci. Drugo je, vidite, ono što ja stalno govorim. Evo vidite, ako smo mi učili da čakavsko, kajkavsko i štokavsko nareče čini jedan jezik, i ako Hrvati u stvari koji govore i čakavskim, i kajkavskim, i štokavskim imaju jedan jezik, onda, naravno, nama lingvistima koji zastupamo ovu tezu, kolegici Hanki, meni nije jasno šta to u štokavskom jeziku, u štokavskom narječju ili štokavskom dijalektu ne pripada Bošnjacima koji nemaju drugog narječja, Srbima koji nemaju drugog narječja. Sve im pripada. I svaka od tih riječi je i njihova riječ. Da li će upotrebljavati ili neće, koja je stvar izbora. Ali u svakom slučaju imaju pravo na nju istu baštu, da kažu, podjednako toliko koliko i oni drugi. Hoću li ja upotrijebiti obljetnicu ili ću godišnjicu, hoću li ja upotrijebiti nazočan ili prisutan, hoću li ja upotrijebiti, to zavisi od moga izbora, a može zavisiti i od onoga što u stvari kao poruku prenosi drugom. Ti Inujević je pjevao kroz tisuće i hiljade ljeta. Nije ponovio, vidite. I htio je da učini neku razliku. Niko od nas, mi to lingvisti znamo, neće upotrijebiti dvije riječi sa istim značenjem. A one mogu za raštelju da imati isto značenje. Ali ako ih mi upotrijebimo, onda su one uvijek sa pomjerenim značenjem, imaju nešto u svojoj specifiki. Ono što ovdje ne bi trebalo krivo shvatiti, vidite, u nekom kontekstu, ja sam napisao, u stvari, jedan pozitivan tekst o Aliji Isakoviću kao lingvisti, u stvari, nevom skupu, i rekao sam u čemu je njegov doprinos. Velik, u stvari, u afirmaciji prava Bošnjaka da svoj jezik nazovu bosanski. I ne samo Bošnjaka, nego je u stvari stanovnika Bosne i Hercegovine, kada je to pisao. Dalje, u njegovoj borbi za pravo svakog pojedinca da napravi izbor kakav on hoće, u tom kontekstu i Bošnjaka, da upotrebljavaju one riječi koje imaju u sebi i historijski utemeljen glas H, a koje su, kako je rekao, normativci postepeno u stvari potisnuli u substandard. Pa je onda govorio i o Aždahi, i o Promahi, i o Buzdohanu i napisao je, vidite, poštenije se u Karadžića odnosio prema glasu H, nego u stvari Belić i oni koji su izašli iz njegove škole. U tom kontekstu, vidite, veliki je doprinos Alije Isakovića i kada je u pitanju bosanski jezik, slično. A mi kada govorimo, vidite, o onom što je u nauci utemeljeno kao određen, ajde da kažemo, izlaz, riječnik, mora zadovoljiti neke od kriterija, vidite, leksikografskog zanata, sve je to zanat. Onda možemo da kažemo, eto, da jednostavno u tom riječniku, u tom kontekstu koji ja shvaćam, on je ne riječnik bosanskog jezika, već riječnik specifične leksike u jeziku Bošnjaka. I tu on ima svoju sliku. Pa dobro, sad u krajnjoj liniji mogao je da prišli, ali govorio o toj jer specifičnoj leksici i u tom kontekstu on može biti koristan, kao i u stvari drugi u stvari riječnici.
sigurno u stvari, kada ga bude ili da ga ocjenju jedan lingvista, usto nepisan izvan ovih naših razmjera, on neće biti u stvari istim aršinima, istom ocjenom ocjenjen kao liječnici i kao onaj koji se pojavio Dževadovan i kao u stvari ovaj koji je pred vama. Kako su vaše razmišljanja o budućnosti pisama u bosanskom jeziku, s obzirom da u posljednjih nekoliko stotina godina su korištena tri, odnosno četiri, ako bosančito i ćirilicu posmatramo kao dva različita pisa? Dobro, kakva je budućnost? Ne, vaše razmišljanje o budućnosti, da. Predviđanje zapravo. Ja imam dvoje djece, imam dva unuka, kad bi neko htio moje unuke naučiti sada kinesko pismo, orientalist sam i serbokroatist, tako šta ću, u Beogradu sam doktorirala, pa ono, sad bi trebalo da kažem da sam bosanista, ne mogu, jel ne stoji mi to tako. Ja bih bila sretna da to učinim. Mislim da neće pasti u vodu zalaganje i mislim da i u bosanskom i na onom što je kako ono pod kontrolom armije na tom terenu u federaciji da nema nikakvih problema s tim i da će to, evo sad sam član sam redakcije, jučer sam pravila recenziju za dva teksta iz metodike nastave. Jedan obrađuje slovo nj, pred ovo djeca sad idu od 5 godina u školu, slovo nj ćirilično, a ovaj drugi štampano slovo k, dva rada, dakle idu u našu školu taj časopis. Mislim da će to ostati. Druga je stvar što je interes. Zato, znate šta se dešava, pravilo bilo i u srpsko-hrvatskom jeziku, ne možete vi na engleskom riječ napisati, pa ostaviti je na ćirilici. A mi stalno imamo sada takve greške. On uporno ćirilicu, šta je, vjerovatno opet kompjuter i klik, i on sve pretumba na ćirilicu, i onda mu pretumba i ono tamo oko ovog Žujakića. Prebaci mu na engleski tekst na ćirilicu, što je naprosto bilo i prije nedopustivo. Problem je što i oni u Srbiji, ljudi koji uče evropske jezike, malo jezika koji se služe ćirilicom, i tu je neminovnost. Inače, mislim da je nužno u školama, isto kao što insistiram da studenti znaju puno turcizama, neće ih upotrebljavati, pa ni ja ih ne upotrebljavam, dok ne zatrebaju. Isto tako imamo mi nasljeđe i treba, mislim da je u krivu svako ko je protiv ćirilice da se nauči. Sad kako će ko upotrebljavati, to je druga priča. Mislim da ona ne može pasti dok ne ima sve knjige. U ratu se u Sarajevu pakovala cigare, što jest, najviše u ćirilicu. One što su se, ono, ko u refuzi, jel, pa su išle knjige ćirilične, pa su se cigarete, drina pakovala u to. Pravile se kutije od toga. Ali sigurno je tih knjiga dosta ostalo i mislim da treba podmladak da znam. Imam potrebu nešto reći u vezi ovog odnosa Bošnjaka prema svom materijalnom jeziku. Naravno da je bilo pojedinaca koji su mnogo radili na njegovom afirmiranju, od Muhameda Efraije iz Kufije, pa do Bašeski, pa na kraju krajeva do Ali Isatovića, mnogih pisaca, ali upravo je profesor Baotić da su Bošnjaci, upravo Bošnjaci kao narod, bili vrlo nemarni prema svome vlastitom jeziku. Dolazilo do nekih zaista smiješnih situacija. Tako ja sam se jednim, hajde kažem uvaženim lingvistom iz Tuzle, imao jednu svađu koji je rekao, ako mi ni po čemu ne možemo odrediti svoj bosanski jezik prema srpskom i hrvatskom, možemo ga odrediti prema politurcizama, što je glupost, svjetska glupost. Jer određivati vlastiti jezik tuđicama, to samo može neko ko zaista nema uopće neke osnovne poredne stvari u vlastitoj glavi. Bošnjaci su vrlo često u toj drami identiteta od agresije ili uoči agresije, u toj nekoj iskazanoj slobodi i anarhiji vlastite misli, često orientalizirali vlastiti jezik. A ta orientalizacija je zapravo rezultat te dugogodišnje kolonijalne svijesti. Kada ti ne određuješ svoj materni jezik iz samoga sebe, nego iz odnosa drugoga prema sebi. Tako su dolazile se vrlo komične situacije. Jedna od komičnih situacija jeste ovaj oblik arapske riječi sa'ad,
sat, sat i tako dalje. Tako je meni bilo vrlo smiješno kad sam svoju maćehu vodio kod doktora na Košu. Bilo je ovako, kad je prijem i piše 4 sata. To znači da prijem traje 4 sata. Tako je to nekako napeto radno da ne znaš da li nešto traje 4 sata ili je nešto u 4 sata. H na neki način neće ni poboljšati, niti će odmoći našem jeziku. Ovdje u rječniku ima oblik lahko, koji ja sasvim normalno upotrebljavam, od kako pišem pjesme, pišem i 30 godina. Ali isto vrijeme ne mogu nekome sporiti, niti mogu nekoga vrijeđati, niti mogu nekoga ispravljati da piše lako. To je njegovo jezičko opredjeljenje, što ne znači da obje riječi ne mogu ravnopravno funkcionirati u bosanskom jezičkom nasljeđu ili pak u hrvatskom i srpskom jezičkom nasljeđu itd. Najbitnije je u jeziku imati to izgrađeno osjećanje prirodnosti. Jezik je najbolji kad je prirodan, kad je neusiljen, kad je ideološki neuvjetovan i da funkcionira po nekim svojim zakonitostima. I da misao koja se prenosi u formu jezika bude misao, a ne da bude opterećen raznim ideološkim džinđevicama i tako da. Dovolite samo kratko. Cijena rječnika je 125 maraka, jedan malo ograničen broj su oni donijeli sa sobom iz Sarajeva. Oni koji večeras za to nisu pripravni mogu doći u prostorije preporoda, naručiti, naravno bez provizije. Hvala gostima, hvala vama na ovako pasovnom gostu.